možda najbolje za ovaj trenutak Crne Gore, koji govori da će Crna Gora, ako se ta vlada izglasa na Skupštini, imati 12 ministarstava i to je ta simbolika 12 apostola kojima nas je stalno podučavao naš mitropolit, jer taj put ovoga trenutka nijedna inspiracija nije vezana za blago, nego mi upravo svjedočići žrtvu mitropolitu želim i mi pojedinačno da damo žrtvu kako bi Crna Gora bila drugačija, bila pravo mjesto za život naših potomaka, da ne bi bježali sa ovih prostora, nego ovdje u ovom predivnom ambijentu gradili zajedničku budućnost.